Nad pučinom zadrhtao mjesec, iz oblaka diže svjetlo čelo, tužno gleda prema onoj strani gdje pod brijegom drijema malo selo. Ako ste prepoznali ove stihove, onda znate kamo danas idemo. Smješteno na vrhu 379 metara visokog brežuljka, od antičkih početaka pa sve do napuštanja imalo je samo jednu ulogu. Mjesto u koje idemo prvi put se spominje 1288. pri donošenju Vinodolskog zakonika. Vinodolski zakonik jedan je od najstarijih europskih pravnih dokumenata pisanih narodnim jezikom. Među slavenskim jezicima i narodima starija je samo ruska pravda. Ako ste prepoznali stihove s početka, onda znate da se radi o Kuginoj kući Augusta Šenoe. Činjenica da su predstavnici ovog mjesta sudjelovali u donošenju zakonika govori o tome da je mjesto bilo važno već u 13. stoljeću. Mjesto je služilo kao utvrda najprije Frankopanima, a nakon njihove propasti i Austro-Ugarskoj kao obrana i od Mlečana i od Turaka. Naravno, radi se o Ledenicama, točnije o starom gradu Ledenice. Na samom ulazu u nekadašnji grad, tik pored gradskih vrata, smjestila se župna crkva Svetog Stjepana prvomučenika. Slučaj je htio da budem jedna od zadnjih osoba koje su vidjele i crkvu i gradska vrata prije nego što su se srušili jedne olujne noći, sada već daleke 1988. Naime, sestru i mene je u istraživanje poveo naš rođak Joža Matajija. Kao istraživač amater i zaljubljenik u svoj rodni kraj, bilo mu je izuzetno stalo da se gradina istraži, fotografira i opiše. Nažalost, svega nekoliko dana nakon naše ekspedicije javio je da se, citiram, sve srušilo. Kako se tada srušilo, tako stoji do danas, te se ne može vidjeti, na primjer, popločeni pod nekadašnje crkve. Umjesto toga, pogled puca na Kvarner, otok Krk i dalje prema Senju. Unutar zidina bilo je 70-ak kuća. Međutim, kakav je život bio unutar grada, ne mogu niti zamisliti. Jesu li, osim crkve, imali i dućan, krčmu, pitku vodu? Gdje im je bilo smješteno blago? Jesu li imali pse? Koju zemlju su obrađivali? Jesu li susjedi jedan drugome pomagali ili su bili otuđeni kao mi danas? Jesu li sanjali? Kuće, pokazala su istraživanja, nisu imale nikakvih ukrasa niti luksuza, već male prozore nalik na puškarnice. Sve je ovdje bilo podređeno jednom jedinom cilju, obrani. Nakon poraza Turaka i njihovog protjerivanja iz Like, stanovnici napuštaju gradinu i sele u nizinu gdje ima više obradive zemlje i život je, pretpostavljam, bio lakši. Priča kaže da je baš u napuštenoj gradini August Šenoa pronašao inspiraciju za pjesmu Kugina kuća. Je li to istina, ne znam. Kuga je zaista pogodila Ledenice, ali puno ranije nego što je Šenoa prolazio ovuda. Naime, u 15. stoljeću.
Mnogi su stanovnici tada posljednje počivalište pronašli na groblju, što se smjestilo tik ispod gradine. Omeđeno suhozidom i plavim nebom, dovoljno prostranim za snove.